Prvi je na redu gospodin zastupnik Dragutin Lesar u ime kluba Hrvatskih laburista. Izvolite. Hvala lijepa poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, poštovani državni odvjetniče. Vi ste dosta sramežljivo rekli, ja ću jasno reći da ne bude dvojbe. Naravno da bi bilo daleko korisnije, svrsishodnije da smo o ovom izvještaju raspravljali početkom 2011. Jer danas raspravljati o onome što se događalo 2010. samo da zadovoljimo formu jer zakon tako nalaže, nije dobro i to bi trebala biti nam poduka i pouka da u buduće, bez obzira iz kojih razloga je ovo izvješće stajalo na dnevnom redu tako dugo, da nam se to više ne događa. Ovo institucija, ovo izvješće prevažno je za funkcioniranje pravne države u svakoj državi, pa tako i u Hrvatskoj. I mislim da nije dobro od nas kao Sabora da ne raspravljanjem o tom izvještaju na vrijeme upućujemo i određenu poruku da nam nije stalo do toga, što nije dobro. Recimo, možda bi ova rasprava bila idealna da smo ju bar na zadnjoj sjednici prije izbora obavili. Ali ono što me zbunjivalo zadnjih 2-3 godine, a ova 2010. obuhvaćena je tom periodom, da je znatan napredak u učinkovitosti rada svih državnih odvjetništva u Hrvatskoj, procesuiranje, suđenje i osuđivanje dijelom promjena u političkoj volji. Pa ono prije nije bilo političke volje, onda je jedanput politička volja došla i imamo velike procese koje su zahvatili ne samo sitne kokošare i ove koje kradu bicikle po tržnicama, nego i one koji su obnašali visoke državne dužnosnike. Ja sam uvijek mislio da je rad državnih odvjetništva i istražnih tijela u cjelini, od policije pa do pravosuđa, uvijek posljedica zakonodavnog okvira i poštivanja zakona, čitanja prijava, obrada prijava, podnošenja optužnih akata ili odbačaja. Ali naučili smo da u Hrvatskoj nije dovoljno zakonodavni okvir, nego da mora postojati i nekakva politička volja. E sad, čija je to politička volja odlučujuća u uspješnosti rada državnog odvjetništva ili državnih odvjetništva? Politička volja u Hrvatskoj ili negdje drugdje? Svi se slažu, o tome se puno pisalo i govorilo, da je i konačno u Hrvatskoj bilo moguće procesuirati sve one velike. E sada, iz ovog izvještaja, s obzirom da se odnosi na 2010. ja još uvijek nisam uvjeren da je gospodin Bajić i svi njegovi pomoćnici, zamjenici i suradnici zahvatio sve. Ili bar veći dio. To ćemo moći vidjeti kada dođe izvještaj za 2011. za koji se toplo nadam da ga nećemo raspravljati 2014. Ali to nije problem državnog odvjetništva, nego nas u Saboru. Ja znam da su istrage tajne i da svaka informacija ili podatak o istragama ili o istrazi niko ne smije javno govoriti. Ali ja ne mogu odoliti da po ne znam koliko puta ne pitam što je s onim aferama ili slučajevima za koje nije sporno da se koruptivna ili kriminalna radnja dogodila, samo nikako da utvrdimo tko je u Hrvatskoj bio s druge strane. Jedan od takvih primjera je Daimler. Zna se tko je davao, koliko je dato, ali mi nikako ne možemo ustanoviti tko je u Hrvatskoj primao. Vidio sam neki dan informaciju u medijima da je zatražena i pomoć američkih vlasti. Zašto ne njemačkih? I kako je moguće da u takvim predmetima koji su predmeti uvozne korupcije u Hrvatsku iz Europske unije, predstavnici Europske unije nam nikad nisu držali lekcije o tim slučajevima, nego nekim drugim. Hipo.
raspravljajući o izvještaju za 2009. na moje pitanje oko Hypo gospodin Bajić je rekao da austrijske vlasti nisu bile susretljive, da je bilo dosta problema u toj pravnoj, međunarodnoj pravnoj pomoći, suradnji. Da li još uvijek kod tog predmeta ta ocjena stoji? Imamo i slučaj Patrije, gdje u Finskoj je pokrenuta istraga za navodno davanje mita nekome u Hrvatskoj, ali nismo izvješteni da li u Hrvatskoj je pokrenuta istraga koja je to primala. Sad pitam samo na ta tri slučajeva, da li se i ovi predmeti mogu klasificirati u onu sindagmu političke volje? Jer onda očito, ako je tako je, nije dovoljna politička volja samo u Hrvatskoj, nego i negdje drugdje. E sad, gdje je to sve negdje drugdje, doista bih volio jednom da razumijem, jer ja ću priznat da doista ne razumijem zašto je politička volja tako bitna kada je ovo područje u pitanju. Dvije stvari koje nisam našao u ovom izvještaju, ali je pri samom kraju uvodnog obrazlaganja gospodin Bajić spomenuo jednu od tih tema. Prvo je poglavlje kaznenog zakonodavstva, članak 114, koji regulira kazneno djelo na štetu rada radnika, kolektivnih ugovora, mirovinskog, zdravstvenog i socijalnog osiguranja. U ovom izvještaju, gospodine državni odvjetniče, napisali ste samo jednu konstataciju, da je te 2010. godine bilo 281 prijava. I ništa više. Kakva je bila sudbina tih prijava? Tko su podnositelji? Koja su to kaznena djela po članku 114 bila predmet vaše obrade? Koliko tih 281 ste vi odbacili, a koliko krenuli dalje? Gdje se to najčešće događaju kaznena djela kada se krše radnička prava? Zašto to područje tako uporno, očito i forsirajuće izbjegavate u svojem izvještaju već treći put za redu? Ovo je treće izvješće kada se na kršenje radničkih prava u dijelu počinjenja kaznenog djela odnosite samo konstatacijom koliko ih je bilo. Jer ako je to samo to, blago nama. Mi u Hrvatskoj po vama nemamo problema kaznenim djelima protiv interesa radnika, bilo pojedinačno, bilo organizirani u sindikate, bilo da se radi o pravima iz zakona ili kolektivnih ugovora. Ali svi znamo da nije tako. Svi znamo da ova brojka 281 ne razotkriva pa niti 10% stvarne zbilje, jer članak 114 smo sve donedavno, ne znam kako će to biti u buduće, tumačili poput žvakače gume u kojem je trebalo dokazivati da je postojala volja poslodavca da radniku nešto ne da. Dakle, iz obijesti je kršio radnička prava. To sam vam zamjerao do sad, zamjeram vam i sada. I drugo područje je gospodarski kriminal. I spomenuli ste u predzadnjoj rečenici stečajne postupke. Ako sam dobro upamtio, 27 predmeta, 8 osuđujućih na kraju. Zašto sam se toga dosjetio? Ja sad ne znam da li su te osude ili prijave bile za ono područje eventualnih kaznenih djela u stečajnom postupku. Da? Međutim, meni zabrinjava nešto drugo. Ono što se u tim tvrtkama koje završe u stečajnom postupku događa prije početka stečajnog postupka. Pa ću vas podsjetiti i ilustrirati. Kamensko Zagreb, Đakovština, Kio, MTČ tvornica rublja, MTČ tvornica čarapa, Jadran kamen, Dalmacija vino, Bilokalnik, Dalit. Što je zajedničko ovim predmetima? Godinu do dvije prije otvaranja stečajnog postupka zaposleni radnici pojedinačno, organizirano kroz sindikate ili na drugačije načine upozoravali su i podnosili prijave nadležnim državnim odvjetništvima sumnjajući ili čak pokušavajući i dokazati da se iz tih tvrtki
isisava novac, da se rade makinacije, malverzacije samo u cilju da se firma dovede do stečaja, ali prije toga toliko prezaduži da iz stečajne mase vjerovnici, a posebice radnici, neće moći naplatiti niti 5% svojih potraživanja. Ja imam gore na klupi kopije 20-ak takvih prijava koje su išle nadležnim državnim odvjetništvima i koje su mahom bile sve odbijene. Sve te tvrtke su završile u stečajnom postupku, u stečaju, i svi ti stečaji završavaju likvidacijom. Nijedan od tih stečajeva nije završio preustrojom, nitko nije nastavio barem djelomičnu proizvodnju, i onda kad razotkrijete nakon likvidacije, onda dolazite do toga da se zapravo radilo o borbi za zemljište ili drugu izuzetno vrijednu imovinu. Čemu Zakon o trgovačkim društvima, članci 251 i 626, čemu Zakon o stečaju, a posebice članak 4, koji upravo obavezuje da kad je samo jedan od zakonskih uvjeta za stečajni postupak, dakle to je ili nesposobnost plaćanja duže od 60 dana, ili kada dugovi tvrtke pređu vrijednost imovine, u sljedećih 3 tjedna mora podnijeti prijedlog za stečajni postupak. Koliko je uprava ili članova uprava u Hrvatskoj sankcionirano što nisu poštivale ove zakonske odredbe i pokrenule stečajni postupak 61. dana nemogućnosti plaćanja? Zašto svi žmirimo na tom činjenicom da po 2 godine traju uvjeti za stečaj, a nitko ga ne otvara, a isto to vrijeme firma i dalje postaje predmet zaduživanja dijela vlasnika, samo jednog ili svih, i to po modelu i receptu? Naprave 5 poduzeća, 5 tvrtki. Proizvodne hale su vlasništvo tvrtke A, strojevi vlasništvo tvrtke B, radnici zaposleni u tvrtki C, roba na tržište ide isključivo preko tvrtke C, i naravno da jedini ko novac od prodane robe ili usluge ne dobiva je ona tvrtka gdje su radnici. I onda žena direktora osnuje štedno-kreditnu zadrugu koja financira i posuđuje novac tvrtki da bi isplaćivala plaće, reketari, kamatari ih godinu dana i natjera ih u stečaj. I ta prijava je data nadležnom državnom odvjetništvu, odbačeno, i naravno da je ta tvrtka u Karlovcu konkretno kasnije završila u stečaju. Ne mogu shvatiti da u toliko upozorenja, podnošenih prijava, dokazivanja u ovim predmetima koje sam vam naveo, nije bilo moguće reagirati prije, tako dugo dok dugovi nisu došli do te mjere da radnici ne mogu naplaćivati svoja potraživanja. U zaključcima često ste Sabora upozoravali, apelirali, sugerirali i nudili nekakva rješenja poboljšanja zakonodavnog okvira, ovaj put je to izostalo, iz čega zaključujem da više nemate problem u zakonodavnom okviru, kao što je to bilo spominjeno ranijih godina. I završit ću sada jednim upozorenjem da poslije ne bude znao, nismo znali. Jedan od takvih priprema za stečajni postupak vam se danas došava usred grada Zagreba. I List Vjesnik i Tiskara Vjesnik u proteklih godina dovedeni su u takvo zaduženje da će morat završiti u stečaju. Jedni i drugi. Najprije je Vjesnik bit dat u Narodnim novinama, onda sam jučer saznao da je Vjesnik zapravo sad vlasništvo Hrvatskih pošta, Hrvatske pošte. Čudno, ali istinito. Tiskara zadužena, kad i ne bi imala duga, teško bi našla kupca, ali sa dugom nikako, i završit će u stečaju s likvidacijom. A što je u pozadini? Centar grada Zagreba, imovina, zemljište i zgrade. I sad samo potražite od sad pa unazad tko je sve zadužio
ta dva pravna subjekta i tko je napravio 20-ak hipoteka na tu imovinu čekajući samo trenutak kad će radnici izgubiti živce i sami pokrenuti stečajni postupak da barem dobe radne knjižice da se mogu na burzu prijaviti. To je, ja vas sad velim, to je 2 godine se radilo na tome da ta lokacija u centru Zagreba kroz stečajni postupak završi u jednim rukama. Količina pljačke u pretvorbi 90-ih i danas kroz stečajne postupke je otprilike jednako pogubna, jednako vrijedna. Hvala. Hvala lijepa.